Košarkaški klub Invalida Brod cijelo vrijeme vrlo aktivan, a novost od ove sezone je ta da imaju trening i to jednom tjedno u dvorani Industrijsko-obrtničke škole u Novoj Gradiški. Preostala dva treninga su im kao i prijašnjih sezona do sada u dvorani osnovne škole Dragutin Tadjanović na Hebrangu. U klubu su igrači sa zapada Županije poput trenera Igora Ograjšeka koji je iz Nove Gradiške, a tu je i relativno novi član Tomislav Špekar iz Vrbove koji je u klubu u posljednje dvije godine. Još više udaljen je Domagoj Citković koji je iz Ivankova, blizu Vinkovaca i koji redovito ne samo da dolazi na treninge u Slavonski Brod, već i u Novu Gradišku, a u klubu je tri godine. Sport poput ovog je u biti, ja bih rekao, čak i slamka spasa za zdravlje osoba sa invaliditetom. Trening nam traje sat i pol vremena, to je 90 minuta ubojitog ritma, znači ne stignete zraka uhvatiti. Nakon svakog treninga moja je majica ili dres, šta god nosim, je znači cijela mokra, tako da tog nema, mislim da bi mi kvaliteta života bila znatno narušena, jer je i bila. Do sada su Brođani odigrali dva kruga natjecanja u prvoj Hrvatskoj ligi za košarkaše u kolicima, odnosno četiri utakmice, s obzirom da se liga igra turnirski i u svakom kolu su po dvije utakmice. Košarkaški klub Invalida Brod trenutno se nalazi na trećem mjestu s jednom pobjedom i tri poraza, dok je ispred njih Zagreb s omjerom 2-2, a vodeći je Zadar koji ima svih šest pobjeda iz isto toliko odigranih utakmica. Posljednji je Split koji je bez pobjede i ima četiri poraza, dok je Šibenik odigrao prvi krug i onda se povukao iz natjecanja. Svi njihovi igrači nakon toga pojačali su Zadar i Split. Mogli smo mi i bolje, ali jednostavno ne samo nas, nego sve nas je ova epidemija razdrmala, nismo bili u ritmu nikako. Sve skupa, jako smo zadovoljni kako je ovo sa Splitom očekivana pobjeda. A i sa Zadrom bi bilo puno bolje da nije bila odmah utakmica za utakmicom i jednostavno bili smo poslije Splita stvarno ko ispuhani balon, nije više išlo. Dečki su ostavili srce na terenu, tako da ono stvarno je bilo zadovoljan sa ovim dijelom sezone. Jel? Jedinu pobjedu prva ekipa Broda zabilježila je u Zadru protiv Splita s 51-47, dok je u tom susretu Anđelo Radoš postigao 22, Dario Arsenović 12, a Igor Ograjšek 11 koševa. Porazi su još bili od Zadra i to na njegovom, ali i domaćem terenu, te od Zagreba na Hebrangu. Pa uvijek sam volio košarku i dok nisam bio u kolicima, dosta smo igrali basketa, ako ne košarke, i uvijek sam volio igrati košarku, ajmo reći. Odatle je došla i zamisla da počnem trenirati košarku u Brodu. Je daleko, ali nema bliže kluba. Na kraju se ispostavilo kao pun pogodak, jer je ekipa ovdje stvarno izvrsna. Jako se dobro trenira, nakon treninga se ne može više ništa, tako da ono, super je ovdje. Druga ekipa odigrala je dvije utakmice, te je na polovičnom učinku. Koprivnici su nadigali s 50-16, dok su od Varaždina poraženi s 54-22. Po četiri najbolja kluba iz prve i druge lige idu u doigravanje za prvaka, dok jedino Zagreb i Brod imaju dvije ekipe u obje lige. Stoga po dva igrača iz druge ekipe tijekom sezone mogu nastupati za prvu postavu, pa je tako nedavno Šimo Šimić iskoristio to pravo. Pa jest realno, protiv Koprivnice tu smo se i nadali da smo jači i to smo i odradili kvalitetno. A drugu protiv Varaždina, tu smo isto očekivali da ćemo izgubiti, ali smo dali sve od sebe. Koliko smo bili jače od Koprivnice, tu smo dosta bili loši i od Varaždina. Tako da smo odigrali jednu solidnu utakmicu i zadovoljni smo. Za prva dva kola, što se kaže, 1-1. Plan je biti među tri, jer mi smo prošle godine bili treći, tako da i sad pucamo na to. Prošle godine zbog pandemije nije bilo tradicionalnog međunarodnog memorijalnog turnira Bljesak koji se početkom svibnja održava u dvorani Brod. U klubu ove godine planiraju održati turnir povodom obilježavanja vojno-redarstvene akcije Bljesak. Zadnji vikend u četvrtom mjesecu kad smo planirali Bljesak, ali ovaj puta bez ekipa izvan Hrvatske, znači isključivo naše četiri ekipe, odnosno dvije naše, naš Brod 1 i Brod 2 i još dvije ekipe najbliže, da li Zagreb, da li Varaždin, evo ovako, ili Kostrena, razmišljamo neke ekipe koje bi mogle u jednom danu doći i da obilježimo u manjem obimu taj Bljesak, ali da ga ipak ove godine obilježimo.
Ovaj vikend u Varaždinu druga ekipa Broda igra utakmice drugog kruga, dok prvu ekipu 17. travnja u Cedevitinom domu na Zagrebačkom Velesajmu očekuju susreti protiv Zagreba i Splita.